John Mack posjeduje Bitcoin, bivši CEO Morgan Stanley banke javno izjavio da posjeduje određenu količinu Bitcoina i da holda i sa tom temom otvaramo najnovije kripto vijesti, ostanite slobodno do kraja, prebacujemo se na jedan jako zanimljiv statistički podatak, ovo što vidite ispred je broj adresa koje posjeduju ne jedan Bitcoin nego 0.01 najmanje. Ne znam koliko vi posjedujete, ali 0,01 recimo kad bi bila ta neka količina koja se broji, nikad nije bio veći taj broj dosegnuje svoj all time high u ovome trenutku. Čak 11 miliona 483 tisuće i 849 novčanika posjeduje minimalno ovu količinu bitcoina. Nije loša, je tako? Idemo mi dalje. Sutra je važna presica, znači danas je utorak, sutra je srijeda. Imamo Pauela u Americi, velika presica se očekuje Cijele o, sve oči će biti uprte u tu presicu iz kripto svijeta i iz kripto zajednice, već sam sad spominjao da idem odmah na sljedeću temu, da tu puno ne duljimo. Od posljednjih sedam presica, pet je bilo negativno za kripto cijena je išla dolje, dvije su bile pozitivne, sve je išlo u zeleno prema gore, mnogi očekuju da bi se sutra mogle događati pozitivne stvari. Inače, ja sam jučer u videu rekao da Binance uskoro pokreće u Brazilu u suradnji sa Mastercardom tu suradnju, međutim tu sam pogriješio, Binance je jučer u toku dana već objavio kao što ovdje vidite da oni upravo kreću, da su krenuli, Znači, tu sam falio i dobro da sam falio, znači ispalo još bolje nego što sam ja govorio. Znači, Binance je već krenuo u Brazilu. Velika, velika stvar, znači zemlja od preko 200 miliona ljudi. Ljudi moji, sve vam je jasno. Idemo mi dalje na, na, sljedeću, na sljedeću temu. E, ovo ja nikad nisam do sada vidio. Znači, ovo morate vidjeti, kaže Kaleb Franzen. Double, double smiley face pattern on kaže da je to taj double smiley face pattern, pattern kako li se već čita, ovo sam jučer vidio, evo, da li ste vi ikad vidjeli ovakav? Pa onda, onda, po ovom njegovom ovaj pad koji se sinoć još dogodio je opravdan i normalno da mora još malo padati da bi se mogao kreirati taj, taj treći, Treći Smajlić. Idemo dalje pogledati što je još ostalo tema za danas. Alex Becker, njega često spominjemo tu na kanalu. Alex Becker je opet dao jedno njegovo predviđanje. Uh, ono što najčešće se kod njega dogodi, najčešće bude u pravu. Čovjek je puno puta bio u pravu. Ovdje je objavio ovu ovdje slikicu gdje je stavio ovu sadašnju cijenu, gdje je bilo, gdje je išlo i gdje on predviđa da bi moglo otići i što bi se onda moglo dogoditi dolje. Da li su to neke sitne njegove provokacije, da li se malo zafrkava, da li se šali, da li ima neka uporišta za svoja razmišljanja, A, zaista ne znam. Ono što je sigurno da je on najviše baziran na gaming projekte, ovako voli malo komentirati Bitcoin, voli malo ovaj, bockati Cardano zajednicu i tako dalje. Međutim, eto, ima čovjek pravo na svoje mišljenje. U u kripto svijetu svi mi imamo samo svoje mišljenje. Ja sam prije spominjao Binance i jučer sam spominjao Binance. Međutim, e, ne znam da li znate, Litecoin je objavio, Litecoin, da u Europi lansiraju svoju novu karticu, znači isto na Mastercardu. Nije samo Visa u kriptu, Mastercard igra isto jaku rolu u ovom kripto svijetu. A sada idemo kratko pogledati kako ste se izjasnili u anketi ovdje na kanalu. Pitanje je bilo kad bi ovaj trend počeo bulu ran, osjećali li da ste spremni, da ste sve napravili kako treba u ovoj izvije da su vaše kriptovalute, vaš kripto novčanik posloženi baš onako kako ste htjeli. Evo, 35% vas samo je spremno za bull run, moj novčanik nije spreman za bull run, vas 65%, vas 548 je glasalo. Ako želite vi ostali koji još niste, slobodno dajte svoj glas, baš me zanima kako stoje stvari, kako stoje stvari ovdje, ali evo već imamo te prve pokazatelje. Jedna jako zanimljiva vijest jučer koju sam podijelio na Instagramu, međutim želim ponoviti i ovdje jer tamo još niste zapratili svi živi kanal kripto teme pa možda i nemate ovu informaciju. To je znači ova ovdje vijest dolazi iz premijer lige iz Engleske. Znači veliko, veliko partnerstvo su sklopili 37 miliona dolara teško sa Sorare. Igrači će moći kupovati službene licencirane digitalne kartice igrača. Premijer liga dobiva 37 miliona i još će dobivati od svake prodane kartice postotak. Tako da prije par dana sam pričao o stake, stake.com da upucavaju isto veliki novac. Počela su lagano ta partnerstva, počela su lagano ljudi upucavati iz ove blockchain kripto zajednice opet u sportska partnerstva. To je najčešće znak da možda dolaze neka bolja vremena. A mi idemo kratko do Argentine, moram vam pokazati što se dogodilo u Argentini kad razmišljate malo o novcu, kad razmišljate o budućnosti, kad razmišljate o kriptovalutama, bilo bi dobro da vidite evo, jednu ovakvu stvar. Argentinski, znači pezo je pao u posljednjih 30 dana za 12% za 12%. Imali smo nedavno podatak ovdje u u Hrvatskoj 43% Hrvata da štede e, cijelu svoju ušteđevinu, sve što čuvaju da štede ispod kreveta. Ono doslovno doma drže u gotovini u kešu. Argentina je zemlja s 45 46 milijuna ljudi. Ne znam koji je postotak tamo, ali zamislite koliko milijuna ljudi, koliko milijuna argentinaca koji su čuvali svoj novac ispod kreveta gledaju u 30 dana da je njihov novac izgubi 12% na vrijednosti. 12%. Otvorit će ljudi oči. Binance je radio jučer meet up u Kopenhagenu i jedna jako zanimljiva stvar nije bilo dovoljno mjesta u dvorani. Ali mi sad idemo do Solane. Znam da vas zanima i Solana. Solana danas ima baš na Binanceu na Twitteru AMA Ask me anything session jako puno puta i to najjači ljudi iz Solane dolaze u goste Binanceu jako puno puta se do sada dogodilo ask me anything session neki projekt kad je gost kod nekog velikog projekta kad nekog velikog kanala da se onda dogodi deseci tisuća ljudi stotina tisuća ljudi dobiju neke nove informacije nešto se dogodi nešto se izjavi i onda bum cijena ode naglo gore tako da danas malo ispratite što će se događati, o čemu će se pričati, ako imate vremena, pratit ćemo i mi, pa ćemo prenijeti. Međutim, možda bi se nešto moglo oko Solana dogoditi, neke vijesti ili tako dalje. Ili će samo onako malo naklapat, vidjet ćemo. U svakom slučaju, event se događa, danas je, public je, javanje na Binance ovom Twitteru. Ne znam da li ste ovaj podatak znali, nedavno smo ga prenijeli, međutim kako se bliži taj treći mjesec, puno će se o još pričati, a to je ovo lansiranje Ledger Staxa, znači najnoviji Ledger novčanik koji izlazi u trećem mjesecu. Čovjek koji je dizajnirao ovaj novčanik, to vam je čovjek koji je dizajnirao Appleove znači proizvode, čovjek koji je dizajnirao iPhone. Oni su uzeli čovjeka iz Applea koji je dizajnirao iPhone da napravi ovaj najnoviji Ledger Stax. I sad ćemo imati tu situaciju, ja sam već o tom pričao, uh, ja sam već o tom pričao da ćemo imati situaciju sada da su mnogi, mnogi ljudi u kripto svijetu odlučili da neće kupovati Ledger, u 11. mjesecu, u 12. mjesecu i tako dalje, pa da im dođe ovaj postojeći koji su sada trenutno kod njih u ponudi, nego znači imamo Ledger Nano S i Ledger Nano X, oni nisu uzeli niti jedan od ova dva, nego su izvršili pred za ovaj koji će tek krenuti u trećem mjesecu. I evo ponavljam opet ovdje na kanalu, ja očekujem tamo u četvrtom mjesecu, treći, četvrti, kad krenu velike isporuke, kad, Ko zna koliko tisuća ili stotina tisuća ovih leđera bude prodano, isporučeno, kad svi ti ljudi krenu na te leđere prebacivati sa mjenjačnica svoje kriptovalute koje su im sada na mjenjašnicama, naravno, mislim da bi onda mogli očekivati jedan egzodus kriptovaluta doslovno sa mjenjašnica na volete i to je dobro i to je pozitivno. By the way, ovo je službena stranica, nemojte guglati, nemojte kliknuti na nešto krivo. Ako vas zanima možda kupovina leđera, imate u opisu ovoga videa dolje link, pa možete slobodno dolje kliknuti, naručiti Ledger i on stiže na vašu adresu, onda na njega uvijek prebacite vaše kriptovalute, jer ako ih držite na mjenjašnicama, nisu vaše.